Draga djeco, dobar dan. Moje ime je Harović Anela i danas nastavljamo sa realizacijom modula Specijalni načini usluživanja. Nastavna jedinica pripremanje hladnih salata, u ovom slučaju danas u pitanju je tuna salata. Potrebni sastojci za ovu salatu su sitno sjeckana zelena paprika, sitno sjeckana crvena paprika, zelena salata sjeckana na rezance, na kockice sjeckan paradajz. Kako smo rekli da se radi o tuna salati, ovdje, kao što vidite, imamo tunjevinu iz konzerve koju smo prethodno odcijedili od ulja i kukuruz šećerac također iz konzerve. Sve ćemo to na kraju sjediniti sa maslinovim uljem. Pa da krenemo. Prethodno imamo skuvane pene koje nam je kuhinja pripremila. Krećemo sa prvim sastojkom, a to je zelena paprika. Par kašičica dodamo. Prelazimo na crvenu papriku. I nje također sipamo par kašika. Na redu je zelena salata. Nje ćemo sipati malo više u odnosu na papriku i na paradajz. Prelazimo na paradajz. Također par kašika. Prije nego sve sjedinimo, dodat ćemo tunjevinu. Rekli smo da je tunjevina prethodno odcijeđena od ulja. Sljedeći sastojak je kukuruz šećerac. Ova salata je također jedna od omiljenih kada su ljetnji dani u pitanju. Ima dosta sastojaka, to je dosta povrća i jako je osvježavajuća. Na kraju ćemo staviti posljednji sastojak, a to je maslinovo ulje koje će nam pomoći da sve ovo sjedinimo. Kao i u prethodnom primjeru, pomoću forlegera sjedinjavamo na isti način. Sad na ka vrhu nekoliko puta. Sad na također nastavljamo istim tempom ka vrhu. Sa zidova činije skidamo višak i sjedinjavamo ga sa ostalim dijelom. Kao što vidite, jako zanimljiva, a vjerujte i ukusna salata sa mnogo boja. Crvena i zelena preovladavaju. Kada smo sve sjedinili, krećemo sa serviranjem. Naglašavam da je u ovom slučaju kuhinja zadužena za 50% pripreme, dok smo za ostatak zaduženi mi ispred gosta. Ova porcija je namijenjena za dvije osobe. Nastavljamo sa serviranjem.
Kao i što sami vidite, koje boje preovladavaju, jako zanimljive, a vjerujte, ni ukus ne izostaje. Hvala vam, do sljedećeg snimka.